Šta je drugi korak? Pa da se pokori tom stvoritelju. Jer kogod se ne pokori svome stvoritelju, to su samo prazne riječi. Što kaže, vjeruješ li u Boga? Kaže, vjerujem. Što ne klanjaš, pa ne danas. Ne vjeruješ ti. Ti da vjeruješ istinski u gospodara svjetova, ti bi mu se pokorio. Ti da istinski vjeruješ u sudnji dan, u sudnji dan, u taj obračun koji nećemo mi jedni s drugima, ili tako, imati posla pod navodnicima, nego će gospodar svjetova uspostaviti vange. A teško nam onda ako nam ne bude, recimo, desni tas sa dobrim dijelima prevagnuo lijevi tas. Ja molim gospodara svjetova da budemo od onih čija će dobra dijela prevagnuti loša dijela, ili tako, onda smo, nažalost, u vječnosti izgubljeni, propali, nismo uspjeli i tako dalje.